Jedna jako jaki respekt sigurno da postoji prema reprezentaciji. Skup jako kvalitetnih igrača koji igraju diljem Europe u velikim klubovima. U ovome trenutku mislim da su rasterećeni, došli ovdje na ovo prvenstvo i mislim da se tako i ponašaju. Što reći za njihove igrače, kažem, od jednoga Vujna, Šešuma, Ilića, dalje da ne nabrajam, sigurno da prijeti opasnost sa svake strane. Međutim, sigurno da i oni imaju neke kako da kažem, mjesta na kojima se može ovako probiti zona i tako neke stvari gdje su u nekom deficitu. Mi ćemo to pokušati dobro se pripremiti, dobro izanalizirati Srbiju i maksimalno, kažem, pripremiti se i maksimalno ući u nju. I to je to.